Dobro večer želim svima i dobrodošli na još jedno online bogoslužje četvrtkom Baptističke crkve Zagreb. Želim vas sve pozdraviti u imenu našeg Gospodina Isusa Krista i zaželjeti vam Božji blagoslov u večer. Pred nama je vrijeme slušanja pjesama, slavljenja u svojim kućama, u svojim domovima, prilika da se približimo Bogu, prilika da mu dođemo u molitvi. Isto tako prilika je to za nas sve da se okupimo oko njegove riječi. Ono što je fokus i čežnja naših srca i ono čemu pokušavamo usmjeriti svoje misli upravo u ovim trenucima je sam Bog. On je taj u čije ruke gledamo, on je taj iz čijih ruku upravo i ovu večer očekujemo blagoslov. I želim nas pozvati sve koji prisustvujemo na neki način, barem u ovom virtualnom smislu, u ovom bogoslužju četvrtkom, da stvarno svoje srca ovu večer usmjerimo prema Bogu i da tražimo upravo od njega da nas izazove, da nas ohrabri, da nas potakne, da nas utješi. Vjerujem da zaista velike stvari se mogu dogoditi ako svoj pogled usmjeravamo na Boga. Želim pročitati 146. psalam koji nas podsjeća koliko je moćan i koliko je snažan naš Bog, ali isto tako koliko mu je stalo do nas. 146. psalam kaže ovako: Slava Bogu! Slavi Boga dušo moja, sve dok živim Boga ću slaviti, dok trajem njemu ću pjevati. Ne oslanjajte se na vladare, ljudi vas ne mogu spasiti. Čovjek umire i u zemlju se vraća, svi njegovi planovi nestaju. Blago onom kome pomaže Jakovljev Bog, koji je svu svoju nadu u Boga položio. Jer on je stvorio nebo i zemlju, mora i sve što u njima živi, on ispunjava što je obećao, pravdu potlačenima pribavlja, a gladnima hranu osigurava. Bog zatvorenike oslobađa, Bog slijepima oči otvara, Bog podiže potlačene, Bog voli pravednike. Bog čuva strance i putnike, brine za siročad i udovice, a uništava zlonamjerne. Bog će vladati zauvijek, tvoj Bog Sione vladat će kroz sve naraštaje. Slava Bogu. Ovaj psalam podsjeća nas da je Bog moćan i podsjeća nas da Bog brine. Da Bog brine i za one za koje nitko drugi ne brine. I neka nam to bude i utjeha, ali na neki način isto tako i poziv dok upravo ulazimo u ovo vrijeme bogoštovlja, u ovo vrijeme koje je zapravo vrijeme nas sa samim Bogom. Bog se može, uvijek vjeran je, svemoćan Bog je on. Više nego molimo, više nego tražimo, već je učinio. Bog sve može, uvijek vjeran je, svemoćan Bog je on. Više nego molimo, više nego tražimo, već je učinio. Uzvišen, on pobjedi grob, uskrsnu naš Bog to može, pobjedu imamo s njim. Naš je Bog, Bog koji može. Bog je s nama, na našoj strani je, put nam priprema. Daleko iznad se, čemu se nadamo, već je učinio. Uzvišen, on pobjedi
imamo s njim. Naš je Bog, Bog koji može, uzvišen, on pobjedi grob. Uskrsnu, naš Bog to može, pobjedu imamo s njim. Naš je Bog, Bog koji može. Bog je uz nas, ide ispred nas, uvijek je s nama, uvijek je s nama. Bog je za nas, ruke pruža nam, uvijek je vjera, uvijek je vjera. Bog je uz nas, ide ispred nas, uvijek je s nama, uvijek je s nama. Bog je za nas, ruke pruža nam, uvijek je vjera, uvijek je vjera. Uzvišen, on pobjedi grom. Uskrsnu, naš Bog to može, pobjedu imamo s njim. Naš je Bog, Bog koji može. Naš je Bog, Bog koji može. Naš je Bog, Bog koji može. Ti si tu, među nama krećeš se, ja slavim te, ja slavim te. Ti si tu, svojim duhom djeluješ, ja slavim te, ja slavim te. Ti si tu, među nama krećeš se, ja slavim te, ja slavim te. Ti si tu, svojim duhom djeluješ, ja slavim te, ja slavim te. Stvaraš, čudesa činiš, riječ držiš, u tami svjetliš, takav je moj Bog. Stvaraš, čudesa činiš, riječ držiš, u tami svjetliš, takav je moj Bog. Srca dotičeš, ja slavim te, ja slavim te. Ti si tu, srca iscijeljuješ, ja slavim te, ja slavim te. Ustvaraš, čudesa činiš, riječ
držiš u tami svjetliš, takav je moj Bog. Put stvaraš, čudesa činiš, riječ držiš u tami svjetliš, takav je moj Bog. Put stvaraš, čudesa činiš, riječ držiš u tami svjetliš, takav je moj Bog. Kad ja ne vidim, ti radiš i kad ne osjećam, nikad nećeš prestat, i nikad nećeš prestat. Ti radiš i kad ja ne vidim, ti radiš i kad ne osjećam, nikad nećeš prestat, i nikad nećeš prestat. Ti radiš i kad ja ne vidim, ti radiš i kad ne osjećam, nikad nećeš prestat, ti nikad nećeš prestat. Ti radiš i kad ja ne vidim, ti radiš i kad ne osjećam, nikad nećeš prestat, ti nikad nećeš prestat. Bože moj, htio bih biti čovjek koji je shvaćen i prihvaćen. Htio bih biti čovjek koji pred sobom ima cilj za koji se isplati živjeti. Htio bih biti čovjek koji posjeduje ono što nije privremeno, ono što se ne može izgubiti. Htio bih biti čovjek koji je voljan bez sebičnosti i zarobljavanja. Htio bih biti čovjek koji smije ljubiti, a da ta ljubav ne bude odbačena. Htio bih biti čovjek koji je skriven u ljubljenom biću i koji je zato radostan što živi. Htio bih. Pjesma Tomislava Ivančića govori o čovjeku koji želi biti voljen i prihvaćen. I ta pjesma me podsjetila na jednog drugog čovjeka u Bibliji i njegov susret s onim koji mu nudi tu ljubav i prihvaćanje. Stoga ćemo za početak pročitati tekst iz Matejevog evanđelja 8, 1-4. Kad je Isus sišao s gore, slijedilo ga je veliko mnoštvo, među kojima je bio i jedan gubavac. Došao je do Isusa, kleknuo pred njega pa mu rekao: Gospodine, ako hoćeš, možeš me iscijeliti. Isus je ispružio ruku, dotaknuo ga i rekao: Hoću, budi iscijeljen. I bio je izliječen od gube istoga trenutka. Zatim mu Isus reče: Pazi da nikome ne pričaš o ovome, nego idi i pokaži se svećeniku. Nakon toga prinesi žrtvu kako je zapovjedio Mojsije. Biće to ljudima dokaz da si izliječen.
Čitajući ovaj događaj, nekako sam počela razmišljati o svjedocima ovog događaja. Dakle, o mnoštvu koji se spominje u tekstu i o njegovim učenicima za koje pretpostavljam da su se tamo nalazili. I nekako su mi oni bili nekakvi, nazvala bi ih, nevidljivim akterima. Kako su oni mogli doživjeti susret Isusa i gubavca? Je li njima bila jasna Isusova misija i zašto je on uopće stao i ozdravio gubavca u tom trenutku? Jesu li se mogli prisjetiti onog što im je Isus govorio samo nekoliko trenutaka ili dana prije nego je susreo ovoga gubavca? O osudama, o molitvi, o moći molitve. Kako bi se oni ponijeli da su oni bili na Isusovom mjestu? Evo možda nekih zaključaka ili nekih misli kako je mogao izgledati taj susret i odnos Isusa s gubavcem iz perspektive onih koji su ga slijedili i onih svjedoka. Ono što znamo iz povijesti, generalno i što je napisano u Starom Zavjetu u Bibliji o gubi, je to da je to bila vrlo zarazna bolest i bolest od koje su mnogi zazirali. Bolest koja je bila strašna, bilo je strašno doživjeti tu bolest, a jednako tako bilo je strašno i vidjeti onoga tko je imao gubu. Možemo zamisliti da je onda dolazak osobe koja ima takvu bolest pred Isusa bio vrlo šokantan i vrlo vjerojatno ne baš dobro prihvaćeno od strane onih koji su bili sa Isusom. Možda radi straha, možda radi, ne znam, čak i gađenja. Pokušavam zamisliti s druge strane kako se gubavac osjećao. Vjerojatno sam, odbačen, izoliran, jadan, očajan u svojoj boli i životu podređenom bolesti koja ga je snašla. Ipak, gubavac zna da je Isus odgovor na svu tu bijedu i jad. On je put ka ozdravljenju. I stoga gubavac krši pravila. On se odlučio na vrlo riskantan korak i pada ničice na koljena pred Isusom. Znakovito je da samo nekoliko redova prije Isus ukazuje na moć molitve. Piše, molite i dobit ćete, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Jer svatko tko moli prima, tko traži nalazi, a onomu koji kuca otvara se. Tko bi od vas svome sinu kad bi ga zamolio kruha dao kamen? Ili kad bi ga zamolio ribu dao zmiju? Dakle, ako vi, iako ste zli, znate svojoj djeci davati dobre darove, još će više vaš Otac nebeski dati dobra onima koji ga mole. I upravo sada, u ovom trenutku, mnoštvo svjedoči iz prve ruke onome o čemu je Isus govorio. Gubavac kleči i moli. Oduvijek me fascinirala tako jednostavna, a tako duboka spoznaja i izjava gubavca da on zna da Isus može. Ta rečenica, ako hoćeš, znam da možeš, stvarno odiše tolikim pouzdanjem i povjerenjem gubavca prema Isusu. Ne znam odakle gubavcu takva vjera, stvarno ne znam, ali on je sigurno vjerovao u moć molitve koja je spomenuta. Moli za ozdravljenje i prima ga. I opet ne mogu se ne čuditi jednostavnosti i dubini njegovog potpunog pouzdanja u Isusa. Povjerenje i pouzdanje koje iskreno meni često nedostaje. Povjerenje i pouzdanje za koje znam da mi stvarno nedostaje puno puta dok gledam prema Isusu. Svjesna sam da moj pogled prema Isusu je vrlo često obojan sumnjom, strahom, nerazumijevanjem i nevjerom. Dok pokušavam iskreno moliti za neke teške i duboke odnose, situacije, za neke moje bolesti ili rane, često isprobavam vlastite snage, vlastitu volju i čini se da nisam spremna prihvatiti Božju volju. Da tek kad dođem do ruba i kad jedino što mi je preostalo je kleknuti i pasti na koljena do Isusovih nogu, onda to i činim. Ne tako davno sam pročitala da ne možemo očekivati velike promjene i odgovore na naše duboke molitve dokle god molitvu tretiramo kao naš posljednji izbor. Onog trenutka kada molitvu krenemo tretirati kao naš prvi izbor, tada možemo slikovito micati planine. Vratimo se ponovno na spomenute svjedoke ovog događaja. Dakle, mnoštvo
i pretpostavljamo Isusove učenike koji su se ondje nalazili. Gubavac se vjerojatno ne uklapa u sliku onoga što su oni smatrali Isusovom primarnom okupacijom. Imali su vrlo vjerojatno svoju sliku Isusove službe. Ipak, Isus se prioritetno fokusira na gubavca, na očevu volju koju je došao izvršiti. Isus zna zašto staje. Isus zna zašto se okreće i zašto dotiče tog gubavca, liječi ga. Mogu zamisliti da su oni koji su bili oko Isusa bili malo rečeno zatečeni i zaprepašteni. Time da je Isus došao od osobe za koju se znalo da ona ne bi trebala niti biti u blizini njih, a kamoli je on otišao i korak dalje i dotaknuo tu osobu. Jesmo li mi kao Isusovi sljedbenici u ovom događaju prema, nazovimo, suvremenim gubavcima koje susrećemo danas? Tko bi bili ti gubavci danas? Oni izolirani, nepoželjni, odvojeni. Pada mi na nekoliko kategorija takvih suvremenih gubavaca. To bi mogli biti pod broj 1 oni očiti. Oni koje nekako otvoreno izbjegavamo. Možemo reći različiti kriminalci, ubojice, nasilnici, kradljivci, osobe koje čine loše drugima, ugnjetavači, možda loši roditelji, supružnici. To su svi oni za koje bismo lako zaključili da je doista opravdano tretirati ih kao osobe koje imaju gubu. Možda su tu i oni manje očiti. To bi bili oni za koje vjerojatno nećemo glasno jasno reći da se ponašamo prema njima kao da su gubavi i osuditi ih. Ali postoji nekakvo nepisano pravilo da i takve tretiramo kao gubave. Sklanjamo im se s puta, ne želimo da oni budu dio našeg društva. Osobe poput beskućnika, bolesnih, siromašnih, pripadnika nekih manjina. I možda postoji još jedna kategorija koju bih nazvala prešutni. Ovo bi bili svi oni za koje vjerojatno nikada na glas ne kažemo da ih smatramo gubavcima, odnosno ponašamo se prema njima kao takvima. Ali se nesvjesno prema njima tako i ponašamo. Dajemo im do znanja da nisu prihvaćeni. To su možda oni koji preispituju, koji žele nešto drugačije, oni teškog karaktera. I mi često takve suvremene gubavce izoliramo, ne prihvaćamo ih, tjeramo ih svojim djelima. Zaboravljamo da Isus ima svoj plan, da on ima svoj pogled i svoju misiju. Taj plan i misija često nisu onakvi kakvima ih mi zamišljamo. Ako gubavac ima vjere i dolazi Isusu, kleči na koljenima, on dolazi sa vjerom i sa znanjem da Isus može. Isusov jedini odgovor je da, izliječit ću te, da hoću. Vidimo li mi to tako? Bi li naš odgovor gubavcu bio da? Da, želim ti pomoći, iako to nije lako. Želim ti vjerovati iako si sumnjiv. Želim ti biti podrška iako nitko drugi to nije. Želim te učiti nečemu iako možda to nećeš cijeniti. Neki od nas smo možda oni koji su gubavce protjerali. Mislima, tijelom. Nismo vjerovali u njih. Nismo ih doveli bliže onomu koji je jedini odgovor na njihove čežnje i njihove potrebe. Već smo ih smatrali kao onima koji nemaju što tražiti kod Isusa. A zašto? Rekla bih nažalost jer često vidimo samo ono vidljivo očima. Ne kažem da učenici nisu imali razloga, to jest svjedoci ovog događaja i mnoštvo i vjerojatno učenici, da nisu imali razloga biti šokirani ili u nekim situacijama i opravdano razmišljati kako razmišljaju. Ako znamo propise koji su bili vezani za gubavce, oni se nisu ponašali ništa drugačije od onoga što je bilo doista smatrano u redu. Ponašali su se zapravo, vodili su se zakonom, pravilima, propisima i onako kako im je možda i njihov zdrav razum ili nekakve moralne vrijednosti govorilo da se trebaju ponašati. I to nije bilo ništa loše. Jednako i mi danas se vodimo nekakvim pravilima, nekakvim zakonima, pa čak nekad i zdravim razumom kada susrećemo suvremene gubavce. Ali ono što je ovdje velika, bitna, ključna razlika je da Isus
Iako je svjestan svega toga, i doista ne mislim da Isusu nisu bitni zakoni, propisi, da mu nije bitan zdravi razum. On iznad svega toga vidi srce. Koliko puta smo to čuli i znamo, a stvarno zaboravljamo. Srce je ono što je najbitnije. On je vidio srce gubavca. Osjećao je dubinu njegovog očaja. Suosjećao je s njegovim teškim iskustvima i iznad svega vidio je vjeru gubavca. Isusov jedini odgovor na otvoreno i ranjeno srce je da. Da hoću i da želim. Dopustimo Duhu da nam otvori oči, da nam otvori uši, da budemo poput Isusa, vidimo nevidljivo, da vidimo srca iznad pravila, da vidimo iznad propisa, a ponekad da vidimo i iznad našeg zdravog razuma. S druge strane, neki od nas se trenutno osjećaju kao gubavac, sami, jadni, očajni. Trebaju nekoga da vjeruje u njih. Trebaju, baš kao gubavac u ovoj priči, nekoga u koga oni mogu vjerovati da će ih prihvatiti i voljeti. Trebaju nekoga tko će unatoč svemu doći do njih, dotaći ih u njihovoj boli, bolesti, u njihovom grijehu. Isus je taj koji dolazi i dotiče, jer on sam kaže da je došao kako bi izvršio volju svoga Oca. U Izaiji čitamo koja je to volja, a on je zapravo uzeo naše bolesti i podnosio naše boli dok smo mislili da ga Bog kažnjava i da mu nanosi bol. Zbog naših je prijestupa bio izranjavan, zbog naših zlodjela satran. Njega je snašla kazna koja nas je iscijelila. Ozdravljeni smo njegovim ranama. Svjesni ovih moćnih riječi, znajmo da je jedini zaklon i utjeha, jedina pomoć u nevolji, onaj koji je poslan kao odgovor na naše molitve. Onaj koji je došao izvršiti volju Oca na ovu zemlju, da bi ponio naše grijehe, naše slabosti, naš sram, naše strahove, da bi on došao dotaknuti nas kad nitko drugi to neće i izliječiti ako vjerujemo, ako znamo da je on odgovor. I tu činjenicu ne može i neće mijenjati ni sram koji osjećamo, ni odbačenost koju smo iskusili, ni usamljenost u kojoj živimo. Tu činjenicu ne mijenja ni strah, ni razočaranost, ni ljutnja. Tu činjenicu ne mijenja ni jedna situacija u kojoj se nalazimo, ni jedna borba koju borimo i ni jedan grijeh. S pouzdanjem i potpunim povjerenjem, svjesni tko smo mi, kakvi smo, a s druge strane još više svjesni tko je Isus, možemo sada doći, pasti na koljena i reći: ako hoćeš, ako želiš, Isuse, znam da možeš. Što god to bilo za svakoga od vas. Koja god bol bila, koja god bolest, sa potpunim pouzdanjem, sa potpunim povjerenjem. Doista, teško je. Teško je doći, teško je ugasiti svoje misli, teško je kalkulirati, računati, razmišljati što će biti taj odgovor. Teško je ne sumnjati. Ali hajdemo zajedno to činiti. Dopustimo Duhu da nam pomogne. Da nam pomogne da gledamo na Isusa kao naš jedini odgovor, kao naš primarni odgovor. I da znamo, ako je njegova volja, prihvaćajući ako je njegova volja, znamo da može. I onda čekamo na njega i čekamo na njegov odgovor za naš život. On je zapravo uzeo naše bolesti i podnosio naše boli, dok smo mislili da ga Bog kažnjava i da mu nanosi bol.
Zbog naših je prijestupa bio izranjavan, zbog naših zlodjela satran. Njega je snašla kazna koja nas je iscijelila. Ozdravljeni smo njegovim ranama. Amen.